Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme odoše farizeji i održaše vijeće kako da Isusa uhvate u riječi. Pošalju k njemu svoje učenike s Herodovcima da ga upitaju: Učitelju, znamo da si istinit, te po istini putu Božjem učiš i ne mariš tko je tko, jer nisi pristran. Reci nam dakle, što ti se čini? Je li dopušteno dati porez caru ili nije? Znajući njihovu opakost, reče Isus: Zašto me iskušavate, licemjeri? Pokažite mi porezni novac. Pružiše mu denar. On ih upita: Čija je ovo slika i natpis? Odgovore: Carev. Kaže im: Podajte dakle caru carevo, a Bogu Božje. Hvaljen Isus i Marija, dragi podsmok vaši, radosna srca, danas razmatramo o Božjoj riječi. Nedelja je dan Gospodnji, dan kada je Gospodin pobjedio moju i tvoju smrt. Evo, ja i ti smo stvorili da budemo građani neba. Danas pokušavaju Isusa kao inače uhvatiti u stupicu i kažu mu: pa ajde ti nama reci što ćemo mi učiniti sa porezom, a što ćemo učiniti sa Bogom, koje su dužnosti tu, koje su tamo. Mi smo građani i vremenite vlasti i duhovne vlasti. I prema svakoj imamo određene dužnosti. I to nije nikada u sukobu. To je važno shvatiti. Mi nismo u sukobu niti s duhovnim, niti sa vremenitim, sa ovdje zemaljskim, nego gdje god da jesmo, služimo u ljubavi. Naravno, može se dogoditi da ova vlast i da jedna država ima nepoštene neke zakone. Zakon može biti loš, može ići protiv čovjeka i sad tu možemo razmišljati što onda postupiti. Pa ja bi upotrijebio od našega sveca Tomasa Mora koji kaže: kraljev sam sluga, ali Božji prvi. Znači, kraljev sam dobri sluga, učinit ću sve što mogu, ali ipak Bog mi je na prvom mjestu i njemu služim iznad svega. Tako da uvijek je moje mjerilo Gospodin. A ako nešto nije u skladu sa Božjim zakonom, ja ne moram poštivati onda ovaj ljudski napisan zakon. Evo, po tome se možete uvijek mjeriti kako funkcionira čovjek prema određenim svojim dužnostima, gdje se nalazi. Na radnom mjestu, u nekoj stranci i tako dalje. Evo, tako da smatram da slobodno se treba kretati, slobodno davati sve ono što je potrebno da bi jedna država vrhunski funkcionirala i da se ne treba bojati da ćemo mi ostati bez nečega. Zašto? Jer ti i ja smo u Božjim rukama. Znači, lijepo je on rekao da smo vrijedni od mnogo vrabaca, jer je dao život svoj za nas, jer smo stvoreni za nebo, jer se sam Bog, sama moć, svemogući Bog brine za mene i za tebe. Zato radujte se, jer vas Gospodin nikad neće ostaviti bez tog novčića. Ako i bude malo bez novčića, Bogu hvala. Treba nešto i pretrpiti za Gospodina i za Kraljevstvo nebesko. Bog vas blagoslovio.